Ovo je The Resurrection. Bim. Sad me počelo ono... Rokat. Nominis je novi podcast o članovima udruge e-commerce Hrvatska na dobrom glasu. U njemu nećemo isključivo pričati o online prodaji, već ćemo pokušati otkriti što motivira ljude koji su pokrenuli uspješne e-biznis projekte i koje vrijednosti jedan takav lider mora imati.